Nosim puno utisaka, definitivno. Pod broj jedan je ponos za sve ono što je urađeno, posebno u uvjetima specifičnim i u uvjetima jednih, da kažem, logističkih teških okolnosti. Trebalo je iznijeti sve zadatke, a zadaci koji su urađeni su mnogobrojni. Dakle, prije svega urađeno je 5 dinamičkih odgovora. 3 su misije upućene u Afganistan. 3 su deklariranja jedinice završena sasvim uspješno da bi se ove godine taj proces i ciklus okončao. Mnoštvo je aktivnosti civilno-vojne suradnje pukovskih djelatnosti, mnoštvo je međunarodne suradnje sa našim sestrinskim brigadama, osvojene su 3 prvenstva sportska. Jednom vojniku kao meni, koji sam svoju vojničku karijeru započeo sa nepunih 15 godina, ovakva jedna dužnost je izuzetna čast za sve ono što je pozitivno učinio u svojoj karijeri. Naravno, u ovim danima gdje teče proces primopredaje, informisan sam o aktivnostima koje provodi brigada i njene počinjene jedinice. Informisan sam također i o obavezama koje su pred nama u narednom periodu. Svjestan sam izazova koji su pred nama, svjestan sam problema sa kojima se susrećemo u našem stvarnom životu, ali vjerujem da ću u narednom periodu u najbližoj saradnji sa svojim najbližim saradnicima i komandantima jedinica, a uz podršku pretpostavljene komande, i ovu dužnost izvršiti onako kako najbolje znam i umijem.